I pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft preživljavanje. I da ekipa, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Ovog puta nam je igra malo drugačija, kao što možete vidjeti. Bio sam skinuo ovaj resource pack, Faithful 64X sam si bio stavio. Ok, nisam mislio da će sto, dobro, ok. Već sam mislio da se igra restarta. Da, bio sam to malo instalirao za sebe dok ovako igram u slobodno vrijeme i tako to, ali sam eto za ovaj video htio ostaviti pa da imamo i u videu. U prošlom videu smo, kao što se sjećate, ko je popratio i pogledao epizodu, bili smo išli majnati da skupimo iron jer smo bili pri kraju s ironom i sada ga imamo relativno dosta, nije baš puno jer imamo dosta nekih projekata koje ćemo raditi uskoro gdje će vam biti potreban iron, tako da mislim da ćemo uskoro ili ići još kopat iron, a to ću vjerovatno ja radit van snimanja da baš ne radimo ponovo neki tako video, ili ćemo morat napraviti iron farmu, što mislim da bi bilo zapravo najbolja stvar za napraviti, ali opet donekle koliko se treba mučiti s villagerima, toliko mi se onda i ne da to raditi. Uglavnom, ono što je plan za današnju epizodu i što sam ja mislim bio spomenuo prošli put da ćemo raditi, to je napravit ćemo automatsku, da tako kažem, farmu honeycomba. Ovdje smo prije već dosta dugo vremena napravili ovaj kao našu farmu pčela i sve to, kao što možemo vidjeti, ovdje su naše pčele i sve to. Imamo za sada dvije košnice, tu planiram popuniti da ih bude puno više, ali htio bi također napraviti i automatsku farmu, čisto ono da mogu imati. Jer kao što znate, sa zadnjim ovim updateom 1.21 došlo je dosta novih stvari po pitanju kopera, tafa i tako to, tako da bih htio uskoro jedan projekt koji ćemo raditi. Nije baš uskoro, ali imam par stvari što bih htio raditi upravo sa koperom. Ali trebao bi ono različite stageve, pa ono trebam koristiti upravo taj med kako bi mogli veksat sami koper, kako bi ga mogli očuvati, tako da za to nam je potrebno dosta toga, tako da ćemo napraviti za to automatsku farmu. Ono što ja trebam vidjeti, dobro je, kvorca imam, redstona isto hvala Bogu imam i imam irona, tako da idem ja napraviti prvih nekoliko stvari koje mi trebaju. Prva stvar koju ću trebati je 5 hopera. Da li ja sad na sebi imam ovdje šta? U, super, imamo kamenja, super. Sljedeća stvar koja nam treba je 5 redstone komparatora. I zapravo od ovih nekih konkretno stvari to je to. Jedino bi si mogli uzeti malo drveta i mogli bi napraviti još jedan double chest da imamo. Jer će nam double chest također biti potreban. Redstone imamo ove neke blokove da možemo to iskoristiti. Da, rekao bi da smo sada spremni za to što nam treba. Prije nego što se bacimo na sami posao automatske farme, htio bih vam reći par stvari što ćemo uskoro raditi, a to je da ćemo malo redizajnirati ovu industrijsku zonu uskoro. Bio sam rekao da ću ova drveća tu srušiti, to ću definitivno napraviti i onda ćemo vrlo vjerovatno farmu bambusa i ovu automatsku farmu trstike srušit. Rade savršeno i sve to, ali ne sviđa mi se ovdje što sam ovako napravio ove farme. Imam par ideja ovih građevina u koje bih htio postaviti. Prvenstveno za farmu bambusa, nju planiram staviti u kao mlin, da tako kažem, koji ćemo postaviti upravo ovdje na ovdje obalu, pa ćemo imati vodeni mlin u kojoj će biti zapravo ta automatska farma bambusa, jer mi bambus je prvenstveno materijal koji će mi isto uskoro dosta trebati. Tako da ćemo imati na dva kata
Znači, ovaj dizajn će zapravo ostati isti, samo ovaj okvir će se izmijeniti i onda će biti na dva kata i to će se nalaziti ovdje tu na obali. Možda nešto slično napravimo i za automatsku farmu trstike, to još nisam siguran, a za automatsku farmu kaktusa imam jedan dizajn koji ćemo isto također raditi, tako da to je isto stvar što će se dogoditi uskoro. Možda ne baš u sljedećoj epizodi, ali u sljedećih 2-3 epizode vrlo vjerojatno će to biti budući projekti. Ali ajmo se sada baciti na posao koji imamo ovdje, a to je napraviti ovu ovdje farmu. Prva stvar koju bih htio zapravo još isto napraviti je nešto ljestvi, jer htio bi se moći spustiti, jer ćemo to napraviti u podrumu ove ovdje farme, tako da to je trenutno plan. 9 blokova, mislim da će to biti sasvim dovoljno, možda nećemo baš ići svih 9 blokova dolje, ali možda i hoćemo. Zapravo prije nego što ovo postavim, mogli bi odmah i ovaj ovdje stražni zid srušiti. Njega bi mogli postaviti, a stavit ćemo cobblestone. Trenutno nisam još osmislio šta bih htio kod neki možda dizajn koristiti, pa ćemo staviti za sada cobblestone. Pa ćemo onda vidjeti šta ćemo. Ok, upravo kršimo prvo pravilo Minecrafta, nikad ne kopati od madrito ispod sebe, ali dobro. Ok, mislim da će ovo zapravo biti čisto dovoljno. E, sada treba jednu veliku prostoriju ovdje napraviti. To je ovdje. Ovo je zanimljivo izgenerirano, samo ću to reći. Jako zanimljivo. Ah, shit. 5 minutes later. Ok, ovdje sam ja fino lijepo malo raščistio ovu prostoriju. Napravio sam ju malo širu iz razloga što ćemo imati zapravo u budućnosti ovdje dvije farme. Jedna će skupljat bočice meda, jedna će biti koju ćemo danas napraviti za sami honeycomb. Ali drugu stranu ćemo napraviti negdje u budućnosti, to sada nije prioritet. Prva stvar koju ćemo fino lijepo napraviti je, postavit ćemo ovako fino lijepo double chest. Iskužio sam da mi je ovaj ovdje zid za jedan blok prekratak, tako da ćemo to sada prepraviti. Makar rekao sam neću u ovom videu raditi ovu drugu farmu, ali čisto eto da se nađe, biti će fino lijepo napravljena i druga strana. Ono što sad radimo, u ovaj chest ćemo fino lijepo uvesti ovako red po 5 komada ovih hopera, da su svi orijentirani fino lijepo ovdje u ovaj chest. Zatim ćemo uzeti cobblestone koji ćemo postaviti 2 bloka visok. I zatim 2 bloka ide ovdje iza. I također ovaj još iza stražnji zid, što sam mislio da ću morat, moram pomaknuti barem za još 2 bloka. A možda i za 3. Ipak da bude više prostora iza ako ćemo kad išta morat prepravljati. Baš iz ovog razloga dobro da smo se i ovoliko bili spustili dolje niže, jer ovu farmu sam bio također radio i na BMK kanalu u Minecraft serijalu koji gradim tamo na tom kanalu, pa smo tamo malo imali problema upravo sa time da nam je sama površina bila dosta blizu, jer nisam toliko nisko tamo spustio u zemlju u ovu farmu. Izvorno sam razmišljao da ovu farmu napravim, kažem, gore negdje u sklopu toga, ali nekako mi ovdje pod zemljom ljepše izgleda, a gore imamo onu kao estetski
napravljenu farmu, tako da da nam to ne smeta gore. Rađe smo spustili ovdje fino lijepo u zemlju. One eternity later. Sad sam tu pogledao kad sam napravio ove slebove i skužio sam koliko sam ja budala koja ne zna svoj vlastiti dizajn pratit. Tako da, jako dobro. Doslovno smo bespotrebno napravili ove redstone komparatore i vidjet ćete zašto. Zapravo vi već vjerovatno znate ko aktivno gleda moj kanal i ko je zapravo pogledao sve moje Minecraft videe i ko je pogledao recimo moje Minecraft tutoriale. Vi vjerovatno znate šta sam fulo, tako da super za vas. Ovo tu podižemo na 3 bloka, ovdje stavljamo ovaj red i onda uzimamo slebove. Ali trebat ću još malo slebova sad, jer za ovo mi treba još slebova. I ti slebovi onda idu ovako ovdje. I slebovi idu tako jer ovdje tu gore stavljamo znači sav ovaj redstone. Tako. I onda na ovaj slab ovdje stavljamo jer onda postoji veza između ovog ovdje, ovog i ovog. I to je zapravo to što se toga tiče. Ono što nam sada još treba su prvo ovdje treba postaviti zemlju tako da to bude tu u ovoj farmi ti će biti. Ono što nama sada treba što sam zaboravio kreftat što je najbitnije su ovi ovdje observeri. I također trebamo naravno i košnice. Neću uzimati ove ću ostaviti tu, nego ćemo napraviti košnice. Ovdje sam bio uzeo nešto honeycomba, imat ćemo za 2 košnice trenutno, ako se ne varam. Tako da, da nije puno, ali barem je nešto. Znači košnice postavimo ovdje, tu će znači pčele biti. Kao što sam rekao, trebam jedino sada otići napraviti nešto observera. Kad sam već ovdje, zanima me da li imam nešto birch plankova. Nemam, onda ću uzeti malčice bircha. Malo više. Uzet ću nešto toga, to ćemo fino lijepo iskoristiti za pod. A same zidove ću vjerovatno napraviti od ouka, čisto da ne bude previše bircha kad je sama građevina rađena od bircha. I zapravo ne radimo, kao što sam rekao, observer tamo, ispravak, radimo dispenser, opet sam bio fulo. E sada što se tiče dispensera, da li ja imam dovoljno ovih paukovih mreža? Dobro je, imao sam srećom ovdje u čestu dovoljno paukove mreže. Dobro. Mogu bi se riješiti još malo ovog cobblestone jer ga imam previše. Treba ću ponovo redstone, njega sam bio spremio prije vremena. I sada možemo napraviti dispenser. 5 komada. Jer nam treba 5 komada. Opa. I 5 komada imamo. Super. Redstone nam više ne treba. I možemo se vratiti dalje gradnji. Da li ovdje ima nekih stvari? Ima ovo, super. Da li ovdje još mogu šta iskoristiti? Ne, jedino što znam da mi treba još ouka. Prva stvar što bih htio, kao što sam rekao, mogao bi prvo pod zamijeniti. To smo rekli da ćemo staviti birch, tako da idem to prvo napraviti. Iskreno napravit ću birch slabove. Čisto da uštedim na materijalu. Ok, pod je fino lijepo postavljen, ovdje smo, zapravo ovdje je jedan ovaj viška. Tako, da li želim, zapravo ajde budemo i ovo ovdje zamijenili. Čisto da ono estetski to onda ljepše izgleda, jer će se to vidjet. Ok. Došel je i gospod Wandering Trader. Prva stvar, htio bi ovako ovdje iskopati ovaj prvi tu dio. Rekli smo da bi htio koristiti oak. Tako da ćemo ovdje imati ovako oak.
I mogli bi onda zapravo ovdje u čošku također postaviti oak. Stupove ovako. Zatim neka zamisao mi je bila da ovako ovdje postavimo plenkove. A ovdje onda da postavimo tipa ovako stepenice i kad skupimo honey komove da napravimo od honey komova kao blokove koji bi stajali tu unutra. Možda bi čak mogli napraviti tipa nešto i ovako. I onda tu honeycomb blokovi, maybe ovdje. S time da onda ovdje trebam ova dva također razbiti i postaviti ovako kao oak. Da, mislim da bi to zapravo fora izgledalo, barem što se tiče ova tu dva prednja zida. Ovdje tu je malo drugačija stvar, ovdje je malo veći zid. Ali dobro, nema veze i dalje će se, ja mislim, to lijepo uklopit kad se postavi honeycomb blok ovdje. Ovdje bi u ove čoškove također mogli postaviti ovako oak logove. Ovdje taman imamo simetrično, tako da možemo postaviti ovako. Fino lijepo. Tako i onda stepenice možemo fino lijepo postaviti isto ovako u krug. Ovdje nam se baš poklopilo da imamo tako po četiri, što je super. Tako da ćemo ovdje dobiti dva ponavljajuća ovakva dizajna. Pozdrav ekipa, dobrodošli nazad. Ovo snimam drugi dan. Imao sam jučer malih ometanja, tako da nisam mogao nastaviti snimanje. Ali sam u međuvremenu onda iskoristio kasnije, na večer malo grindajući ove honeycombove, tako da smo i njih skupili. Ovdje tu sam odlučio da s ove strane ću samo napraviti ovaj ovdje zid, da je nepotrebno raditi ostatak, jer tu iza je zapravo samo maintenance, da tako kažem, tu nećemo ništa konkretno nikad raditi, tako da to nećemo nikad niti vidjeti, tako da baš i nema mi ono neke ono smisla nekog da to uređujemo, samo trošimo bespotrebno materijal dok ovdje tu vidimo, tako da sam ovaj tu zid tehnički bespotrebno bio uredio. Ok, napravio sam ove honeycombove, to je skupio sam ove honeycombove, tako da sad možemo fino lijepo napraviti, treba nam još tri, tri nam trebaju, a nadam se da imamo dovoljno za tri, imamo dovoljno za tri, imamo dovoljno za jedan ovaj blok, čisto da vam eto pokažem kako sam ja to zamislio. Znači ja bi to ovako postavio honeycomb blokova i mislim da to baš ono solidno izgleda. Ovdje ćemo postaviti ostatak ovih kako se zove košnica. I mogli bi napokon postaviti ove observere koje, to jest ne observere nego ove dispensere koje toliko dugo već imam u inventoriju. Samo bi bilo korisno da prvo postavimo krov koji sam ja mislio da bude. Ok, za sada ću potegnuti ovako ovaj red slebova. Čisto, ne tako. E tako. Čisto da mogu ovako postaviti te stvarčice. I ove slebove ćemo sada maknuti. Također stvar koja nam je potrebna za same te dispensere kako bi farma u buduće mogla raditi su shearsi koje trebamo napraviti. Tako da ćemo trebati jedno desetak irona još. Da, možemo napraviti pet shearseva. Također, da li ja imam stakla? Super, imamo i staklo. Super. Što se tiče cvijeća, super, imamo ovo sitno cvijeće. To nam je idealno. To ćemo uzeti. Da li ja mogu ovaj koper ostaviti ovdje da mi ne smeta u inventoriju? Super. I mogo bi si uzeti još malo birch wooda kako bi ga mogao imati i za sami krov. Jer ću koristiti birch za krov. Također, to sam vidio da ovdje imam. Imamo vrata, pa uzet ćemo recimo ova vrata. Što da ne. Naravno, koga interesira nije vidio ovaj taj video, ostavit ću vam u deskripciji link na tutorial di točno jednostavnije
možete pratiti kako napraviti ovu farmu koju sam bio napravio prije nekih možda mjesec dana. Uglavnom u svaki ovaj trebamo postaviti jedne širse, tako da mogu skupljati honeycomb. A za slučaj da hoćemo, kao što sam rekao, što ću s ove druge strane napraviti u budućnosti, da želim skupljati bočice meda, onda cijeli ovaj dispenser napunimo s bočicama i onda on skuplja bočice. Samo što kod tog dizajna moramo napraviti da u dispenseru svaki ovaj slot bude popunjen s bočicama, jer inače kada uzme dispenser bočicu meda, neće otići u hopper i u čest, nego će onda se skupljati ovdje u dispenseru, što nije neki konkretno problem, ali može biti malo onako annoying. Uzmemo ovo naše cvijeće da ovdje postavimo kada ćemo imati pčele. Ovdje ćemo postaviti ovako fino lijepo staklo, samo da ja ovdje odmah fino lijepo postavim ovako vrata, tako da možemo mi ulaziti ovdje unutra kada nešto trebamo raditi. I ovdje zapravo mi možemo odmah fino lijepo ovo ovako zatvoriti. Pa postavit ćemo fino lijepo ovako ogromnu kocku, što da ne. Mislim da to malo ljepše izgleda. Tako, i sada pčele ne mogu fino lijepo van. Naravno, trenutno mogu ovuda, ali prije nego što njih uvedem ovdje, tu ću ja postaviti honeycomb blokove. Ono što je sada ostalo još za napraviti je sami strop koji ćemo napraviti od birča. Ovdje jedino što trebamo napraviti ovdje gdje je staklo. Gdje je staklo, tu ćemo podići ovako ovaj strop. Znači, tu će biti ovako kao podignut, a ovdje svugdje ostalo ćemo drito ovako na dirt postaviti. Mislio sam podizat, ali nema potrebe to raditi. Jer radi redstona bi trebao biti podignut, ali budući da to nećemo nikad mi vidjet s prednje strane, to nećemo onda fino lijepo raditi. Nek ćemo fino lijepo samo ovako postaviti slebove i to je to. I zadnjih nekoliko slebova. Ok, normalno da će mi ponestati par komada. Opa, i što se ovog ovdje tiče, to zatvorimo fino lijepo ovako. Eto, ovdje će biti takav zid i onda ovdje možemo fino lijepo ovo napraviti i opće ne vidimo. Ne, da zapravo treba ovo tu zatvoriti, to se vidi. Da, bravo ja. To sam i mislio napraviti, ali onda sam zaboravio. E tako, sada je to sve kako treba biti. Jedino sad što nam fali su pčele, ali mislim da to neću raditi ovdje u videu, nego ću ja fino lijepo to napraviti, nego ću ja to fino lijepo razmnožiti ove svoje pčele izvan snimanja, pa kad ja to napravim ću vam snimiti i pokazati kako sam to napravio. Jedino što sam se bio malo zanio, pa ovo snimam par dana kasnije, jer bio sam još malo neke stvari napravio i napravio sam ovdje ovu sljedeću farmu također. Kao što možete vidjeti, dobro, zaboravio sam staviti ovdje vrata, ali nisam još napravio ovdje košnice koje moraju biti i doveo pčele. Ovdje tu sam razmnožio i svaka košnica je puna do maksimuma po pitanju pčela. Za sada još, kao što možemo vidjeti, nije ništa radilo, da, još nije dovoljno skupljeno, jer ovo tek snimam upravo nakon što sam sve pčele ovdje doveo, što je bilo muka. Nisam vam to htio pokazivati jer sam to bio radio na BMK, tako da kog interesira, imate u deskripciji link na BMK kanal pa možete tamo provjeriti kako je to bilo naporno. I ovdje sam do kraja uredio, kao što možete vidjeti, ovo ovdje, čak ovaj torč mogu sada i maknuti jer ovdje imamo po dva lenterna fino lijepo. Još uvijek ovo ništa ne radi. Da, kao što možete vidjeti, sve je puno pčela fino lijepo. Tako da uskoro ćemo imati honeycomba na bacanje. A ovdje ćemo u budućnosti napraviti da se skupljaju bočice meda, jer nemam ni dovoljno stakla da napravim same bočice, pa nisam to sada htio, ali sam pripremio prostor, tako da u budućnosti možemo i napraviti to proširenje. Ali ekipa, s ovime bi ja ovaj video lagano priveo kraju. Nadam se da ste bili uživali u njemu. Isuse Bože, di si ti? Dosadan si. Kak se ti još uvijek nisi tu dispono koliko ja igram? Dođi vamo. Dođi vamo. Vi se međusobno gađajte, ajde dovi giorno.
Vaš gazda je bio dosadan. Ok, vi ste fakat ljute, dobro. Odo ja ovdje fino lijepo u kuću. No, idu one, idu. Ok. Da, uglavnom, s ovime bi ja ovu epizodu eto priveo lagano kraju. Nadam se da ste bili uživali u njoj. Ako jeste, ostavite like. Ako niste, možete slobodno dislike. Komentirajte videe, šerajte videe. Pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, uživate u kontentu koji radim ovdje na kanalu. I pišite dolje prijedloge slobodno u komentarima šta biste željeli vidjeti da uskoro gradim i radim ovdje u ovom našem serijalu. Kao što sam rekao, industrijska zona trenutno će proći kroz jedan redesign i uskoro ćemo napraviti par novih farmi po pitanju toga. Također napravit ćemo jednu novu farmu tamo uskoro koja mi je potrebna za naš super smelter kako bi puno bolje radio, tako da uskoro možete i to očekivati. Ali uglavnom, da, to je to za ovaj video, mi se vidimo u sljedećem, a do tada, doviđenja.